Ćao svima, sad ćemo samo da pokažemo kako možemo da uredimo putnike ukoliko imamo promene, primjer jedna rezervacija, recimo ovdje imamo 3 putnike, ali umjesto Ivana sada promijenimo neko drugo. To radimo sa ovo dugme. I sada umjesto Ivana imamo primjer. Drugi klik, idemo sa čuvaj. Ovo se updatira u sami ugovor. Možemo da vidimo. Evo sada je Dragan. I ukoliko želimo da ovo radimo isto aranžmani, tu se radi sa ovo dugme, gdje samo mi Jane promijenimo sa Adriana, idemo sa čuvaj i ovo bilo je teta, da ovo ne možemo da uradimo, sistem nama daje predupređenje, ali ovo je odrasla osoba i tu možemo da promijenimo sačuvaj. I sada kada poglednem ugovor, isto tako tu je novi putnik koji smo zamenili. Tako da to je to oko uređivanja rezervacija promjena putnika. Hvala.